Dobar dan i dobrodošli. Ja sam Ivica Penić, autor programa Start Checklista. A ovo je serija Biti poduzetnik, odnosno postavljamo pitanje šta to znači biti poduzetnik. U jednom od prošlih videa sam pitao što je to što vas pokreće. Pa ima onako dosta interesantnih odgovora, od novca, moći, utjecaja, do spoznaje da sami odlučujemo o svojoj sudbini, odnosno da sami odlučujemo o tome kako će nam biti sutra. Jako puno stvari sam dobio kroz komunikaciju s vama i želim vam zahvaliti zbog toga. E sada, ono što vas pokreće je vrlo često vaš identitet. E sad, što je vaš identitet? Kako se vi osjećate kao osoba? I šta taj identitet vama znači u životu? Dakle, recimo sad pričam s ljudima, ja sam prestao pušiti prije nekih 6 godina. Došlo mi je tako, rekao sam sad više neću i više nikad nisam zapalio cigaretu. Identitet je nešto što nas određuje. Što smo nekada davno odlučili da smo to mi. Dakle, pisao sam blog nedavno, pa je ono jedna od stvari koje nas društvo laže, otkad znamo za sebe, je to da nam je određeno već što ćemo biti u budućnosti. Da smo limitirani sa nekim mogućnostima i tako dalje. Dakle, mi određujemo svoj identitet prema tome kako nas društvo, škola, roditelji se skupa odgajaju. I onda stvorimo nešto da, vidi, ja sam pušač, ili ne mogu smršati, imam teške kosti, ja sam veliki čovjek i tako dalje. Što je vaš identitet u poslu? Što je ono što vi želite pokazati svojim kupcima? Što je ono kako se vi želite stvarno predstaviti? Nažalost, ono što vi želite ili biste htjeli ili tako, možda nije često ono što vi radite, ali to što radite je vaš identitet. Da li želite biti najbolji, da li želite biti prosječni, da li želite biti najjeftiniji, da li želite biti osoba koja rješava sve probleme ili želite biti specijalac u nečemu. Dakle, to je onaj identitet koji se vi stvorili. I ako ne promijenite taj identitet, nećete dobiti više nego što imate danas. Jedini način, u biti ne morate ga promijeniti, možete ga samo proširiti. Da, dobro sam se izrazio, možete proširiti svoj identitet i postati malo drugačija osoba nego što jeste danas. Upgradat se. Vi koji se bavite IT industrijom znaju šta znači upgrade programa. Dakle, nekada je bio onaj service pack na Microsoftu, pa je to bila kao neka zakrpa koja popravlja greške koje su napravljene u osnovnom programu. Ali upgrade znači da ćemo postati veća, kvalitetnija, bolja, sposobnija osoba koja opet na taj način će zaslužiti priliku da vrijedi više, da da tržištu više i da primi za tržišta više. Evo, toliko od mene za danas. U sljedećem videu želim stvoriti ovu seriju pa ću vam ispričati o tome kako proširiti svoj identitet. Koja su to dva osnovna načina koja nas ne koštaju ništa i koja ovise samo o nama i koja će nam 100% osigurati da promijenimo svoj identitet, odnosno da ga povećamo, proširimo, a na taj način stvorimo veću vrijednost na tržište i očekujemo možda veći profit u budućnosti. Evo, toliko od mene za danas, a do sljedećeg videa srdačno vas pozdravljam.